Pregovori sindikata sa gradskim čelnicima o rješavanju problema banje koji su bili najavljeni za danas nisu održani jer je gradonačelnik Bijeljine na službenom putu. Radnici koji su se okupili ispred banje Dvorovi tražili su pored izmirenja 7 plata i smjenu rukovodstva ove ustanove, a u namjeri da im se ispune zahtjevi štrajkači su poručili da će od četvrtka početi proteste pred sjedištem gradskih čelnika u Bijeljini svakodnevno od 10 do 11 časova. Mi u ovom momentu okrećemo se ka radikalnim mjerama, već smo poslali dopis u policiju, zahtjev u stvari da nam odobre svaki dan u vremenu 10 do 11 sati okupljani ispred gradske uprave u znak. To je jedan mirni protest da pokušamo kako tako da skrenemo pažnju na ovu situaciju u banji. Predsjednik sindikata kaže da gubitak u banji prema izvještaju za prvih 8 mjeseci iznosi 220.000 maraka, pri čemu su materijalni troškovi povećani 6 puta. Mi ne odstupamo od naših zahtjeva i dalje, isplata plata i ovo, ali sad se samo izrotiralo. Broj jedan je smjena rukovodstva, smjena direktora, kompletnog rukovodstva, a broj 2 i 3 ostaju plata i ostalo. Nažalost, mi moramo tako. Ostojić je napomenuo da su gubici koji su napravljeni u banji za 8 mjeseci ove godine veći od gubitaka napravljenih u prethodne 2 godine.